Naprosto, to da nije tragično, bilo bi smiješno. Znači, jednu takvu izjavu dati, kladim se da je premijer između ostalo komunicirao prema javnosti prvo da će u perspektivi prati ruke od te iste ministrice, a drugo da je glumio veliko iznenađenje. Kad govorimo o ministrici Žalac, treba reći da je to ministrica koja je isključivo njegovim odabirom postala ministrica, znači ministrica koju nije nikakvim stranačkim procesima unutar HDZ-a bila kandidirana za to mjesto, što znači da je tim više ima odgovornost u cijelom ovom odabiru. Žalosna je situacija, tim više što ponovno svjedočimo nefunkcioniranju institucija koje bi trebale biti neovisne u Hrvatskoj, da samo domaće odvjetništvo i USKOK nisu postupali, nego da su nam trebali i Harpa i europski državni odvjetnik. Ove vlade, svih vlada koje su do sad funkcionirale, pitajte se samo i razmislite kako bi Hrvatska izgledala kada bi stvari poput predmeta nabave u ovom slučaju koje vrijede 3,5 ili 4 milijuna kuna, kada bi Hrvatska država doista plaćala toliko, a ne bi se borila za svoja prava i svoje slobode. To je nešto što je osnovna potreba svakog čovjeka, da ga se ne sili u neke situacije koje nisu njegov vlastiti odabir. Sami smo svjedočili ogromnom nesnalaženju, rekao sam i neki dan, praktično situacijama gdje prvi čovjek države proglasi pobjedu nad pandemijom, bilo je to prije nekih godinu dana, uoči izbora kad mu je to bilo